Dobar dan, lijep pozdrav svima. Drago mi je što vas vidimo u malo većem broju. Kao što znate, prije 2 tjedna smo održali kolokvij povodom 100. obljetnice Đure Đakovića. Ovo predavanje je na neki način nastavak obilježavanja same obljetnice. Međutim, za razliku od kolokvija koji je obrađivao razdoblje kasnog socijalizma, znači godine 70. i 80. Ja bih vam danas predstavila nešto ranije razdoblje, 50. odnosno s naglaskom na 60. godine, kada bi zapravo predstavila sve ono što je prethodilo, što su rekli kolege ranije. Što se tiče same teme, kao što vidite, ono obuhvaća temu svakodnevice, s tim da ću pokušati predstaviti zapravo samo jedan dio te radničke svakodnevice, a tiče se odmora, nešto manje rekreacije. Ovo je struktura izlaganja. Kao što vidite, mi u povijesti volimo uvijek dati nekakav kontekst, tako da ću prvo predstaviti svakodnevicu kao istraživačko područje, odnosno zašto je ona bitna. Zatim ćemo predstaviti nekakve industrijske gigante u ovome razdoblju, jer su oni bitni kada govorimo o kontekstu samoga Đure Đakovića. I drugi dio, najveći dio, se zapravo odnosi na temu kada ću predstaviti kakvi su bili oblici godišnjega odmora, tko je sve išao na godišnji odmor i što je zapravo sam godišnji odmor podrazumijevao. Kada govorimo o području svakodnevice kao historijskom području, tada je bitno istaknuti što je to. Jer svakodnevica zapravo obuhvaća i onaj dio kada su radnici radili. Međutim, sva suvremena istraživanja idu ka tome da se bave onom trećinom vremena kada radnici nisu radili, odnosno kada nisu radili za plaću. Sada, to podrazumijeva, kao što ovdje vidite, niz elemenata od odmora do odlaska na posao. Ovdje se radi o izrazito kompleksnom i istraživačkom području koje u posljednjih 10-15 godina u hrvatskoj historiografiji zauzima sve veće mjesto. Kada se govori o istraživačkom području, uvijek se postavi pitanje zašto je to potrebno. Naime, u okvirima nekakve tradicionalne historiografije uvijek imate poznate apolitičare i tako dalje. Međutim, ovdje se zapravo pokušava predstaviti povijest odozdo, odnosno povijest običnih ljudi. I zato je ova tema izrazito bitna. Često se ovoj temi isto tako spočitava da nije politična tema, da nije bitna tema i tako dalje. Međutim, godišnji odmori, svakodnevica je itekako politična tema. Ovo pokazuje niz primjera. Ja ću sada skratiti ovaj uvodni dio, ali recimo, često se tome u prilog govori i činjenica kako je razvoj i svakodnevice i potrošačke kulture kao dijela svakodnevice poslužio recimo širenju fašističke vlasti, pogotovo u Istri, gdje su fašisti recimo prodavali narodne nošnje koje su imali fašistička obilježja i tako dalje, gdje je zapravo onda taj konzumerizam pridonio i samome širenju jednoga, odnosno političke orijentacije. Kada govorimo o godišnjim odmorima, oni nisu nakon 45. godine pali sa neba. Oni su se počeli razvijati već u međuratnom razdoblju, koje u tom smislu predstavlja itekako značajno razdoblje, jer je krenula politizacija dokolice, odnosno krenulo se s tim hajmo na izlete, hajmo na godišnje odmore kako bi upoznali svoju zemlju. Iz te teze se kasnije razvila teza o nacionalizaciji samoga turizma. Da je odmor postao itekako političan svjedoči i teza da su odmarališta, kao što vidite, postali strojevi za proizvodnju zdravlja i lojalnosti. Ovaj drugi dio je izrazito bitan, jer ako je čovjek odmoran, ako je čovjek zadovoljan, on će biti i politički zadovoljan. Odnosno, podupirat će tu vlast koja mu je omogućila zapravo da ide na godišnji odmor.
U tom smislu Đuro Đaković itekako predstavlja i zanimljivo i važno i istraživačko područje. Ja sam ovdje navela nekoliko aspekata s kojih se može Đuro proučavati. To je ekonomski aspekt, zatim tu možemo proučavati proizvodne procese, odnosi sa inozemstvom i tako dalje. Međutim, ono što je posebno zanimljivo je ta svakodnevica radnika Đure Đakovića i prije svega taj njegov društveni utjecaj, gdje sam ja sada proučavala 20 godina, gdje vi za 20 godina zaista imate dosta materijala da možete napisati ili knjigu ili doktorat bez problema. Ono što bih istaknula kao posebno potentno istraživačko područje kada govorimo o Đuri je svakako dolazak stranih radnika u Đuru Đaković. Ta praksa počinje već krajem 50. godina, gdje sam našla podatke da su u Slavonski Brod, odnosno u Đuru Đaković, dolazili radnici iz Nigerije, iz Gane i iz Indije. Recimo, dvoje Indijaca je došlo 64. godine. Ja sad neću pokušavati izgovoriti imena jer nema smisla, ali uglavnom su bili u višednevnom posjetu gdje su oni stjecali iskustvo koje su kasnije prenijeli u Indiju. Obično su ti radnici onda slali nekakva izvješća u Đuru o tome što su sve naučili tako dalje. Sad za ova dva Indijca nisam pronašla izvješće jesu li što naučili. Međutim, ono što mi je posebno zanimljivo je ova fotografija, mislim da se malo slabije vidi sad ovdje, ali prikazuje jednog radnika iz Gane koji je došao na stručno usavršavanje u Đuru 63. godine. Radnik se sprijateljio s jednom domaćom obitelji, glumac, i ova vam je fotografija iz obiteljskog dvorišta u Osječkoj ulici, kod nas u Slavonskom Brodu, znači gdje je radnik sudjelovao u nekakvoj svakidašnjem životu domaćih radnika. Ne znam kako se radnik zvao, ali vidite ovu curicu sa mašnicom, ona je tu među nama danas. Neću je pokazivati da je ne bi dovela u neugodnu situaciju, ali hvala Željko. Pa pozornost netko ne voli, ne znam. Uglavnom, mislim da recimo ovo istraživačko područje itekako bi bilo zanimljivo da se radi. Naravno, kako sam na početku rekla, povjesničari vole taj kontekst, pa ću vam ja ovdje dati kontekst svakodnevice prije Drugog svjetskog rata, odnosno prije razdoblja koje obrađujem. Izvora ima, nisu nešto pretjerano dostupni, ali ih ima. Ovdje bih izdvojila svjedočenje trojice radnika koji su zabilježeni nešto kasnije, 60. godina. Radnici su inače radili 20. i 30. godina u Đuri. I prema jednom svjedočenju iz 67. kaže da je tvornica kompletno bila u blatu, da su radnici gazili, da je blato bilo do koljena i da se radilo od jutra do mraka. Naravno, tu se uvijek sada veže pitanja nadnice, koliko je bilo plaćeno, nije bilo plaćeno. Nadalje se govori da hale nisu imale ventilaciju. To je inače bio veliki problem svih tadašnjih tvornica koje nisu imale ventilaciju. Osječke tvornice nisu imale, u Vukovaru tvornice nisu imale ventilaciju, što je dovelo zapravo do toga da su hale bile pune dima, tako da radnici zapravo nisu ni vidjeli ispred sebe ništa. U ovom razdoblju su se i zapošljavala djeca. Ja sam našla podatak da je najmlađe dijete bilo zaposleno 36. godine i da je imalo 14 godina svega, radilo se o dječaku jednome. Ono što je posebno bitno kada govorimo a govorit ćemo o komparaciji sa 45. odnosno razdobljem poslije, je broj zaposlenih. Broj zaposlenih u međuratnom razdoblju u svim poduzećima, pa tako i u Đuri, je fluktuirao. Znači, on je išao gore dolje. Recimo, 1937. u veljači je bilo zaposleno 831 muški radnik, odnosno 67 žena. U srpnju taj broj već pada. I to vam je karakteristično za sve godine. I za 33. i za 39. Znači, na početku godine imate 900 zaposlenih, pa onda pada na 700 zaposlenih. Međutim, ono koliko sam do sada uspjela istražiti u međuratnom razdoblju, znači broj zaposlenih u Đuri je bio oko 1000. Gore, dole stotinjak, ali je uglavnom bilo oko 1000. I naravno, kao i sve tvornice ovoga razdoblja,
Đuro je obilježen brojnim štrajkovima, najveći je bio 1922. i još veći je bio 1939. S tim da kada govorimo o ovom štrajku iz 1939. on je i bitan i zanimljiv jer pokazuje ono što je Đuro pokazivao kasnije, a to je koliko je tvornica srasla sa samim gradom. Naime, našla sam podatak da su seljaci iz okolnih mjesta, prije svega iz Bukovlja, Vranovaca i Vinogorja, radnicima koji su bili u štrajku donosili hranu. Doslovno su prekobacivali preko ograde im hranu i tako dalje. I čini mi se da je najpoznatiji među tim bacačima hrane, kako se u izvorima navodi, Franjo Čizmečki, koji je navodno bio najagilniji u takvoj potpori štrajkašima. Ono što je isto bitno kada govorimo o komparaciji, a to je odnos same države prema tvornici. Nakon 1945. godine država je manje više poduprla, ne manje više, nego je poduprla razvoj tvornice. U Kraljevini to tako nije bio slučaj. Naime, često su i sami upravitelji tvornica govorili kako država favorizira strane firme i ne naručuje lokomotive, recimo od Đure, nego su naručivali od nekakvih drugih stranih firmi, tako da je sama tvornica došla u veliku krizu krajem 20. a pogotovo 30. u sklopu velike ekonomske krize. Sada se vratimo na svakodnevicu. Svakodnevica se često, na nju se često referira kao na ideološku uokvirenu povijest. Zašto? Zato što, barem u slučaju godišnjih odmora, ono je bila kreirana odozgor. Znači, vi imate 1946. godinu koja je iznimno bitna u ovim okvirima, kada savezna vlada uvodi plaćeni godišnji odmor. To je tada bilo prilično velika stvar, malo država je tada to još imalo i taj se godišnji odmor, odnosno ti dani su se kasnije samo sve više i više povećavali, stati će na nekih, čini mi se, 30 dana godišnjeg odmora. Kasnije godišnji odmor je bio uređen niz zakonima, jedan od njih je i zakon o radnim odnosima koji je i predviđao taj godišnji odmor koji je najmanje mogao trajati 12 dana i godišnji odmor time postaje osigurano pravo. E sad, kada govorimo o ideološkim okvirima svakodnevice, tada se uvijek polazi od ovog govora Tita u Splitu iz 1946. gdje je on zapravo pravo na godišnji odmor, pravo na izlete, pravo na rekreaciju predstavio kao dio službene politike, odnosno da će to biti nekakav poticaj radnicima da još jače krenu raditi, odnosno da prionu na posao. Ta politizacija ovako izražene svakodnevnice će trajati negdje do početka 60. godina, kasnije će se taj koncept napustiti. O tome neću pričati više jer je to Duda rekao na prijašnjem predavanju. Kada govorimo o svakodnevici u ovom razdoblju, onda naravno potrebno nam je nekakav širi jugoslavenski kontekst. To je kontekst da se 50. i 60. mijenja životni standard. Jedna od vizualizacija te promjene svakako je i fićo koji se počeo proizvoditi 60. godina i znam mnoge priče da su svi sa fićom išli na more, da se potrpala cijela obitelj pa su svi onda fićom išli na Jadran. To je vrijeme u kojem zapravo počinje sve veća potrošnja, razvija se konzumerizam i zapravo godišnji odmor se javlja kao životna potreba. Međutim, nešto ranije nije takav slučaj bio jer radnici nisu imali taj osjećaj da treba ići na godišnji odmor, pa su oni umjesto odlaska na godišnji odmor u srpnju uzimali 10 dana godišnjega kako bi obavili neke radove na polju. To su zapravo shvatile sve strukture vlasti i onda se javila potreba kako da mi radnike prisilimo da idu na godišnji odmor. Onda su uveli subvencioniranje karata, željezničkih do mora i tako dalje, da bi do 63. 64. godine godišnji odmor postao nešto normalno. Da je to tako bilo i u Đuri Đaković svjedoči nam i zapisnik Tvorničkog odbora iz 66. godine, kada zapravo čelnici govore da su odmor i rekreacija, odnosno da odmor i rekreacija predstavljaju društveni standard radnih
ljudi i da se po tome da li se može, odnosno ne može ići na godišnji odmor, mjeri životni standard. Kasnije će to biti malo drugačije, ali dobro. Transformaciju tog svakodnevnog života naravno prati i grad Slavonski Brod. 1950-ih Zvonimir Toldi je zapisao da je zapravo Slavonski Brod bio grad bicikala. Kasnije se to naravno nešto mijenja u skladu s tom modernizacijom. Da 60. godina i Brod doživljava nekakav skok, zapravo govori i pisanje Brodskog lista iz 61. godine u kojem u jednom članku se tako navodi da je kupovna moć građana Slavonskog Broda porasla u odnosu na prijašnja razdoblja, što je u skladu zapravo sa nekakvom cjelokupnom slikom jugoslavenskog društva i onda dolazi do nekakvih i zanimljivih događaja, pa je tako recimo 1960. godine i održana prva modna revija u Slavonskom Brodu, izgrađuje se hotel Park i tu imamo i kino Jadran i Partizan. I ono što mi je posebno zanimljivo da i tih 60. godina u sklopu te modernizacije zapravo dolazi do nekakvih prvih rock sastava u Brodu, što je. Poslušala sam ih par, nisu bili loši. Ono što nema toliko veze sa svakodnevnicom, međutim mislim da je bitno istaknuti jer se ipak radi o 60. godinama, to je potres koji se dogodio u Brodu gdje su sve novine o tome pisale. Potres je posebno pogodio Đuru Đakovića, došao je i Tito, bio je cijeli dan u tvornici, pomoć je dolazila sa svih strana, posebice iz Skoplja. Kasnije ću objasniti zašto sam baš izdvojila Skoplje. Tako se zapravo sve više i više promovira ta svakodnevnica, odnosno odlazak na ljetovanje i sada imamo tako i Brodski list. To se događa i sa Glasom Slavonije i sa ostalim novinama. Promoviraju ljetovanje i recimo u Slavonskom Brodu navodno su ljudi posebno bili zainteresirani za ljetovanje u Opatiji i sad se opisuje se to odmaralište i zanimljivo je recimo da se cijena kretala oko 1100 dinara, ovisno o tome je li soba imala lavabo, odnosno umivaonik, kako mi danas govorimo, ili nije. Pa sad ako ste imali malo više novaca, imali ste lavabo u sobi, ako niste, išli ste u hodnik se oprati. Ta se svakodnevnica posebno manifestirala u okviru industrijskih giganata ovog razdoblja, od Uljanika, 3. maja, Končara, do naravno Đure Đakovića, koji možda malo lokal patriotizam iz mene progovara, ali mislim da je bio najveći. Tako da smo u Đuri već 50-ih imali i menzu i restoran, počela se raditi knjižnica nešto malo kasnije, postojala kasnije interna banka i tako dalje. Međutim, iako je se sve to organiziralo i svakodnevica je tekla unutar tvornice na puno bolji način no što je to bilo prije, radnici su bili dijelom nezadovoljni, pa tako 69. godine se kaže da jedan radnik, nije se navelo ime, međutim kaže da hrane u menzi nema dovoljno, da nema dovoljno ni posuđa i onda se pojavio problem sa bokalima i sa solnjačama jer njih nikad nije bilo dovoljno. I onda se kao moralo se čekati da netko popije vodu pa da se taj bokal opere pa da se on ponovno vrati na stol, što je radnicima predstavljalo onako popriličan problem. Ono što je meni jako zanimljivo jest ovo 55. godine otvaranje bifea u tvornici. Bife je, ovdje sam vam navela što se sve prodavalo i dnevno se prodalo po 200 komada peciva, međutim ono što je još zanimljivije je da se prodalo 150 boca piva. Što ću reći da se, to su radnici pili, da, cugali, ali dobro. I recimo 10 kg salame bi se prodalo na dan, cigarete su se prodavale i navodno su cijene bile puno jeftinije nego što je to bilo u ostatku grada. Kaže da je jedno pecivo bilo 5 dinara. Sve ovo je dovelo do toga da je Đuro ostvario ogroman društveni utjecaj koji je nadilazio okvire grada, nadilazio je okvire Slavonskog Broda. I zapravo došlo je do velikog utjecaja na cjelokupno jugoslavensko društvo.
I vi imate sada primjere, recimo da su kubanski ambasadori dolazili u Đuru i tražili da im Đuro po povoljnijim cijenama napravi kotlove za bolnice, za sveučilište i tako dalje. I onda su Đuri rekli kao, ma sve u redu, ali cijena ipak treba biti malo veća. Onda su Kubanci išli na taj socijalistički model prijateljstva, kao pa eto, u duhu socijalizma, jel nam možete spustiti cijene i tako dalje. Koliko sam stekla dojam, Đuro nije spustio cijene, tako da od posla nije bilo ništa. Onda su došli i Egipćani, 55. godine mislim da su došli 2 puta. Međutim, osim te političke klase dolazilo je i niz drugih grupa u Đuru. Recimo, sindikalistkinje iz Sarske oblasti su posjetile tvornicu i ono što mi je posebno zanimljivo da je Đurica Bjedov na vrhuncu svoje slave, znači 68. godine kada je osvojila zlato, posjetila Đuru Đakovića, navodno je u Brodu bila opća histerija. Dolazili su radnici iz Bosanskog Broda u obilazak tvornice, dolazile su skupina žena iz Kobaša da vide tvornicu i tako dalje, što je dovelo do toga da se na sastancima sindikata počelo govoriti da tvornica predstavlja izletište. U smislu, svi ulaze, izlaze, nitko više ne zna tko radi u tvornici, tko ne radi u tvornici, tako da su htjeli tome stati na kraj. Međutim, koliko sam uspjela istražiti, ova praksa se nastavila zapravo cijelo vrijeme. Isto tako, kada govorimo o društvenom utjecaju, ovo je jako bitno po meni. Znači, to izdvajanje, odnosno taj samodohodak koji se davao za izgradnju niza objekata u samome gradu. Između ostaloga, Đurini radnici su izdvajali od svoje plaće 0,85% za izgradnju doma Đuro Salaj, izdvajali su za izgradnju zgrade sadašnje gimnazije, izdvajali su za izgradnju odjela kirurgije u današnjoj Brodskoj bolnici, tako da je Đuro i u tom infrastrukturnom smislu ostavio ogroman trag. Ono što isto zanimljivo je da je Jasinje tražilo pomoć Đurinih radnika da dolaze subotom i pomažu im u prikupljanju ljetine. Dio radnika nije baš bio zato da to koristi slobodnu subotu, dio je nešto bio agilniji u tome. I ono što je posebno zanimljivo isto ova pomoć Skopju. Znači, Đuro je, kada je u Makedoniji bio veliki potez 63. pomogao Skopju i Skopje je to onda vratilo Đuri 64. godine. Ovo ostalo možete sad vidjeti. Sad, odmor i dokolica u toj socijalističkoj Jugoslaviji, kao što sam rekla na početku, bilo je poprilično zastupljeno. U smislu da su gotovo sva poduzeća, neću reći sva jer bi to bilo generaliziranje, međutim gotovo sva velika, od Varteksa, Gredelja, Borova i tako dalje, svako je poduzeće imalo negdje svoje odmaralište, tako da je to zapravo bila praksa, ne samo da su se slali, kako se tada nazivali, radni ljudi na odmor, nego su se slala i djeca radnika. Kada govorimo znači o odmoru i dokolici, onda govorimo o dvije stvari. Ovdje govorimo o godišnjim odmorima i o izletima. Izleti su, vidjet ćete kasnije, imali malo više političke uloge no što su to imali godišnji odmori. A kada govorimo o začecima godišnjeg odmora u Đuri, tada se ono neminovno se vežu uz ferijalni savez. Kasnije će taj ferijalni savez danas slijediti Osizi, o čemu je bilo riječi na prethodnome kolokviju. Početak godišnjih odmora što se tiče Đure Đakovića počinje krajem 50. godina kada tvornica zakupljuje zgradu jednu na Braču i kraj Omiša. Voditelj organizacije odmora tada u Đuri je bio Mišo Teklić i Đuro početkom, odnosno krajem 50. godina zapravo dobiva svoje vlastito odmaralište. Način, odnosno kako se išlo na godišnje odmore, odnosno dužina je ovisila o godinama staža, pa vidite da ovi koji su imali više od 25 godina staža imali su i najviše godišnjeg odmora, 30 dana. Inače, ovo je kasnije postao veliki problem koliko tko ima
pravo na godišnji odmor, o tom ću reći nešto kasnije. I ovdje imamo zapisnik sa radničkog savjeta gdje zapravo se govori da je Đuro kupio svoje odmaralište u Trogiru od jednog privatnog vlasnika i da zapravo sada po prvi puta Đuro Đaković ima svoje odmaralište od stanovitoga Ivana Rožića. Planiranje godišnjeg odmora znači, je išlo na sljedeći način. U biltenu, odnosno u novinama samoga poduzeća, bilo je objavljen svojevrsni, ajmo to tako reći, natječaj, odnosno obavijest da se radnici trebaju predbilježiti za godišnji odmor i sezona je trajala od 1. srpnja do 31. kolovoza. Sad, dužina sama godišnjeg odmora je varirala, ovisila je o radnom stažu, ali zanimljivo i o socijalnom momentu, pa tako žene recimo koje su imale kod kuće obitelj, njima se izlazilo u susret pa se čak znalo dogoditi da dobiju dan više godišnjeg odmora i tako dalje. Dio se koristio tijekom ljeta, dio se koristio tijekom zime. Ono što je posebno išlo u prilog radničkoj solidarnosti bila je činjenica da su radnici koji su radili na težim i zahtjevnim poslovima dobivali i više zapravo dana na godišnji odmor. Isto tako, recimo, ako ste bili dobrovoljni davaoc krvi, mogli ste dobiti 2 dana više godišnjega. Kasnije sam pronašla podatak da radnici nisu se baš odazvali ovim pozivima davanju krvi. Glavno Đurino odmaralište je naravno bilo u Trogiru, u kojem je bilo bio je i restoran od 1960. godine i sada ovdje imamo izvor iz radničkih novina o opis samih soba gdje se govori da su sobe uredne, da je radnicima na raspolaganju i televizor i čamci. Kasnije se isto navodi da su i nove plahte i nova posteljina, da je sve čisto, da je sve uredno i tako dalje. Cijena ovoga je zapravo ovisila gdje ste smješteni, jeste li na ljetovanju u sezoni ili van sezone, tako da ste mogli znači, od zgrade u Trogiru biti smješteni do šatora. Šator je naravno, kao što vidite, bio nekako najjeftiniji, ali čini mi se da je i najmanje radnika koristilo sam šator. Kako je politika od ozgora, ajmo tako reći, forsirala ljude da idu na godišnji odmor, broj radnika koji je odlazio bio je sve veći, tako zapravo da 69. godine ono doseže nekakav vrhunac u odnosu na prijašnja razdoblja, pa već krajem 69. godine bilo je 250 radnika u jednoj smjeni, što je popriličan broj. Ovdje sam navela još jedan podatak koji nadilazi vremenski okvir, ali radi se o 76. godini gdje se na tvorničkom odboru sindikata raspravlja o tome da Đuro treba kupiti još dodatnih odmarališta jer ova ne zadovoljavaju kapacitete, pa se tako govorilo o odmoru u Pakoštanima, u Viganju, na kraju od toga nije ostalo ništa, zapravo ovo je u Trogiru ostalo do kraja. Što se tiče zimskog godišnjeg odmora, ono je zapravo prevladavao je odlazak u Čekoslovačku i odnosno na Vlašić i zanimljivo je da je tvornica u potpunosti osiguravala skijašku opremu. Znači niste morali imati svoju i čak za odlazak u Čekoslovačku se dobivala i bakšiš, ajmo to tako reći, od 100 kruna. Sad je li to bilo dovoljno im ili nije, ne znam. Isto tako, često je bila praksa ne samo naših, odnosno ne samo Đure, nego i ostalih poduzeća da je došlo do razmjene radnika. Đurina poduzeća su išla u odmarališta drugih tvornica, radnici drugih tvornica su dolazila u Đurina odmarališta. Tako je 60. godina Đurini radnici su sklopili ugovor sa Osječkom elektroslavonijom da odu u njihova odmarališta. Đurini radnici nisu bili baš posebno zadovoljni, unatoč tome što je ovo odmaralište imalo tri plastične sandoline, ispostavilo se da sandoline nisu radile baš najbolje, ali kažu da je unatoč tome hrana bila ukusna, da je bila obilna i da se eto bočica voćnog soka mogla dobiti za 50 para kao i crna kava, što kažu da nije tako bilo puno. Ili tu imate još i litru kisele vode i tako dalje.
Osim ovoga, radnici Đure Đakovića su odlazili i u odmaralište u Makarsku. Inače, to je odmaralište bilo u vlasništvu tvornice ulja iz Zagreba. Ovdje su Đurini radnici bili nešto zadovoljniji, bili su smješteni tijekom lipnja i u svom svojevrsnom izvještaju navode da ih je dočekala upraviteljica odmarališta, da je čistoća bila na visini, hrana je bila dobra i ukusna i da su se na kraju jako lijepo osjećali. Inače, ovo je slika pogleda sa plaže u Makarskoj koju su imali Đurini radnici. Ne vidi se baš da je bolje crno-bijela je pa. Godišnji odmor s druge strane se isto tako vrlo često nije koristio samo za odmaranje duše i tijela, nego prije svega i za oporavak radnih ljudi, što je u kontekstu Đure Đakovića itekako bitno jer je jako veliki broj ljudi radio na iznimno teškim poslovima. I onda se pojavila potreba da se ti ljudi trebaju oporaviti, kako je Tito još 1946. rekao, da bi mogli poslu dati još više. Tako su se radnici upućivali na more i na lječilište. Ono što je bitno istaknuti da je se ovo sve odvijalo u dogovoru sa liječničkom službom. Znači, nisu radnici samovoljno odlazili ili uprava da je odlučivala gdje će ići. Iako prelazi isto okvir ovoga rada, odnosno izlaganja, ovdje bih spomenula Antu Čavara koji je postao pionir zapravo aktivnog odmora radnika u Jugoslaviji. Radi se o radniku Đure Đakovića, o kineziologu koji je kompletno osmislio program aktivnog odmora kojeg su kasnije preuzeli i druga poduzeća, ali taj plan aktivnog odmora kasnije je i postao dio kurikuluma na kineziološkim fakultetima. Tako da je Ante Čavar u ovom slučaju nam jako bitan. Ovdje imamo iskustvo jednog od tih radnih ljudi koji je bio na oporavku u Trogiru, gdje kaže da kuhar ima svaka čast, hrana je bila odlična, dalje se isto navodi da je bila jako začinjena, što on jako voli i tako dalje. Smještaj isto bio, kaže on, dobar i da će ići na godinu u Trogir jer je tamo sve dobro, a nije skupo. Kasnije će cijene ići malo gore, tako ne. Osim oporavka radnih ljudi i samih radnika Đure Đakovića, u odmarališta su se slali i članovi obitelji. Sad ne znam koliko vidite, ali ovdje je jedno pismo koje je poslano od strane 8 djece koji su poslani na ljetovanje. Djeca su bila inače djeca radnika Đure Đakovića i koje su napisala u svom pismu: vrlo je lijepo, mnogo smo vam zahvalni što ste nam omogućili da odemo na more, zahvaljujemo i sindikalnoj podružnici i želimo cijelom kolektivu poduzeća Đure Đaković mnogo uspjeha. To su djeca od 13 godina. E sad, nije bilo sve bajno, nije bilo sve krasno. Godišnji su odmori, kako sam iščitavala iz sjednice tvorničkog odbora, sindikata i tako dalje, bilo je tu puno problema. Jedan od prvih problema je bilo to što radnici nisu htjeli ići na godišnje odmore. To je ono što sam rekla na početku. Pa se onda jedno vrijeme kako spriječiti radnika da radi na polju, a zapravo treba biti na moru. Pa se onda uveo neka 15. Isto tako veliki problem je do kraja, to nailazim do 80-ih godina u zapisnicima, uvijek su bili problem ovi dodatni dani. Jer se ispostavilo da je te dodatne dane bilo jako lako dobiti. Pa se u jednom zapisniku navodi kako daktilografkinja je dobila 5 dana godišnjeg odmora dodatnih. Nikom nije bilo jasno zašto. Navodi se ime, ali prerano je za ime. Da. I onda je isto se postavilo pitanje omladinaca koji su navodno imali više dana godišnjeg odmora od radnika koji su tamo radili duže, pa su se omladinci pobunili i tako dalje. Ono što je također postalo jako bitno da su uvijek jedni te isti išli na godišnje odmore i jedni su uvijek išli ljeti, jedni su uvijek išli zimi. I tome se isto pokušavala doskočiti, pa je čak donesena nekakva svojevrsna naredba da se ne može ići samo zimi, da se ne može ići samo ljeti, da se to mora nekako iskombinirati.
I ono što je mene zaista to iznenadilo, znači radi se o 60. godinama ovdje, da se na jednoj sjednici tvorničkog odbora, čini mi se iz 65. godine, govori da nema strogog praćenja evidencije godišnjega. Znači da se nije zapravo znalo tko je koliko uzeo godišnjega, kada je uzeo. Postojale su nekakve liste za koje se kasnije ispostavilo da nisu vjerodostojne i tako dalje. Tako da ovdje ima još, bilo je jako puno problema. Kada govorimo o svakodnevici, tada ne govorimo samo o godišnjim odmorima, nego govorimo i o izletima. Najpoznatije izletište u ovom periodu je bio Poloj, kasnije Migalovci 70-ih, međutim ovdje govorimo o Poloju i nakon ukidanja subvencioniranih karata za odlazak na more, što je dovelo da puno manje radnika opet kreće na more. Jedan od žurinih radnika je postavio pitanje što organizirati da naš radnik ima nekud otići. E sad, Poloj nije još tada bio uređen, pa se navodno i govorilo da se ljudi svlače na livadama, da nema kućica tamo osiguranih, pa je tu Đuro nešto pokušao napraviti, na kraju se je napravilo nekoliko kućica. Međutim, zanimljivo je da je već do kraja 60-ih godina stanovništvo Slavonskog Broda itekako bilo zainteresirano za Poloj, počelo je odlaziti tamo sve više i više i našla sam podatak da je 60. godina 5 do 7 tisuća ljudi posjetilo Poloj tijekom sezone. Znači sezona je bila od lipnja do kolovoza, sredine rujna. I jedan radnik iz Đure Đakovića, tadašnji šef službe zaštite na radu, je rekao kada je toplo i lijepo vrijeme rado odlazim na Poloj gdje se ugodno odmaram. Tako da je Poloj s vremenom postao u ovom razdoblju i sinonim za nekakve Đurine radnike. Izleti su također jedan dio svakodnevice i odmora. Koliko sam do sada istražila, Đurini radnici su zaista svugdje putovali. Mađarska, Italija, Austrija, često su vodili članove svojih obitelji. Recimo, najčešće su išli autobusom General Turista, za koje se govorilo da uvijek ima dobre autobuse, da u njima uvijek vlada vedra atmosfera, ako se sjećam. Isto tako, znači, u novinama Đure Đakovića uvijek se raspisala obavijest da se negdje odlazi na izlet. Kada govorimo o izletima, ovdje imamo drugu problematiku nego kada govorimo o godišnjim odmorima. Naime, izleti su bili više politični, zadržali su tu svoju političnost, ja bih rekla, do sredine 70-ih godina, gdje su zapravo izleti uvijek bili u službi razvijanja ljubavi prema domovini. Pa su tako radnici išli u posjet, odnosno austrijsko-slovenskoj granici gdje je ubijen Đuro Đaković, pa su se tamo održavala predavanja, pa se išlo u posjet Kumrovcu i tako dalje. Znači gdje su izleti uvijek imali taj jedan ideološku, tu jednu, ja bih rekla, ideološku komponentu. I na kraju zapravo pronašla sam dva iskustva radnika koji su radili u Đuri 60. godina i koji su na ovo sve imali nešto za reći. Tako je jedan od njih bio poprilično zadovoljan, rekao mu je da mu je kolektiv omogućio i životni put i životnu egzistenciju, da se radni kolektiv razvija u pravom smjeru i tako dalje. Ovaj drugi je imao nešto kritičnije mišljenje. Rekao je da mu smetaju velike oscilacije iz primanja iz mjeseca u mjesec i ono što je bilo simptomatično za to razdoblje jest neredovitost isplate osobnog dohotka, što je zapravo predstavljalo itekako veliki problem za tadašnju egzistenciju samih radnika. I na kraju, na temelju svega ovoga, 60. godine su, kao što vidite, zapravo predstavljale revoluciju slobodnog vremena, prije svega u smislu korištenja godišnjih odmora i tijekom 60-ih ti godišnji odmori doživljavaju svoj vrhunac, prije svega u smislu razvoja ovoga sustava radničkih odmarališta. I ono što bih htjela istaknuti na kraju, mislim da je jako bitno da kada govorimo o ovoj temi u historiografiji ili o bilo kojoj drugoj temi, nema totalne povijesti. Znači, ne možemo govoriti to je bilo tako i točka. Naime, svako povijesno istraživanje tek je otvaranje nekakvih
pitanja i to je ono što se ja nadam da smo sada započeli sa Đurom Đakovićem, jer imam, kao što sam na početku istaknula, puno elemenata i aspekata s kojim možemo proučavati samu Đuru Đakovića. Hvala vam na pažnji.